Ovo je sada period kada skoro sve škole nogometa ili sudjeluju ili organiziraju nogometne turnire za niže dobne kategorije. Od nekoliko njih izabrali smo onaj tradicionalni, već deveti po redu, međunarodni turnir Limača u Trešnjevačkoj Grabi. Pa ovaj turnir je poseban po tome što zapravo smo mi, ajmo reći, prva stepenica ove djece koje igraju na malom terenu prema pravom velikom nogometu i tu prvi puta vidimo njihove mogućnosti na terenu pravih dimenzija i čovjek bi očekivao da se oni ne snalaze dobro na to, ali danas tijekom dana možemo vidjeti iz utakmice u utakmicu da oni to veoma dobro rade. Za razliku od prošlih godina, kada je minimum bio 16 ekipa, ove godine ipak nešto manje. 12 klubova, 12 onih najjačih škola, Limačima je prepustilo da isprobaju pravi veliki teren. Da probaju da vide prije tih ferija da li je to, da li nije, kako će se snaći kao neki Luka Modrić i tako dalje. Da li će roditelji vidjeti u njima nekakvog Ronalda, 5 milijuna eura i ostalo, a i mi treneri struka je to da vidimo šta nas očekuje od posla na jesen. Kao što shvaćaju pomalo svi klubovi, tako su i u nogometnom klubu Trešnjevka shvatili da samo rad s mladima i kvalitetno educiranje djece sa stručnim kadrom može donijeti bolje sutra. Kao prvo, na Trešnjevci smo zacrtali jedan sasvim novi smjer u razvoju kluba, razvoju škole nogometa, gdje ćemo pokušati jedan specifičan pristup u tome napraviti, specifičan po trenici. Da ćemo moći možda sutra za nekoliko godina pričati o jednoj pravoj školi nogometa Treške, gdje ćemo dijete koje vidimo nekad u seniorima, u Dinamo, negdje moći reći, gle, ovo je prošao Trešnjevku. Znači, želimo jedan svoj pečat dati tome treniranju djece i pokušati to napraviti na trešnjevački način. Situacija nije bajna, kao i svugdje. Ima naročito onih financijskih problema. No dolaze mlade, nove snage, koje znaju što je vođenje kluba, koje znaju što je sportski trening i kako do rezultata. Pa ćemo vidjeti je li to trešnjevački ili neki drugi način. U svakom slučaju, zapnje. I poruka, rad, rad i samo rad. Tome se što prije prilagoditi i nadati se da ćemo u tome uspjeti i dalje egzistirati kao i zadnjih 87 godina.